treći sat muke Gospodina našega Isusa Krista od 19 do 20 sati. Židovska pashalna večera. Priprava na razmatranje. Gospodine moj Isuse Kriste, prostrta pred Tobom, ponizno molim Tvoje premilostivo srce da me uvede u bolno razmatranje 24 sata Tvoje muke, u kojima si iz ljubavi prema nama toliko pretrpio na svome klanjenja dostojnom tijelu i u svojoj presvetoj duši sve do smrti na križu. Pomozi mi i daj mi milost i ljubav da duboko suosjećam s Tvojim bolnim patnjama i da ih razumijem dok budem razmatrala treći sat Tvoje muke od 19 do 20 sati. A za one sate Tvoje muke koje sada ne mogu razmatrati, prikazujem Ti volju da to činim u svim satima tijekom kojih sam prisiljena posvetiti se svojim dužnostima ili spavati. Milosrdni Gospodine, primi ovu moju nakanu koju Ti iz ljubavi prikazujem i daj da ona bude na dobrobit meni i svim dušama, kao da sam stvarno i sveto ispunila ono što sam toliko željela učiniti. Zato Ti zahvaljujem, moj Isuse, što me po molitvi pozivaš da se sjedinim s Tobom. I u želji da Ti što više ugodim, uzimam Tvoje misli, Tvoj jezik, Tvoje srce i tako želim moliti sjedinjujući se potpuno s Tvojom svetom voljom i s Tvojom ljubavi. I dok širim ruke da Te zagrlim, polažem glavu na Tvoje srce i započinjem zazivajući pomoć Tvoje presvete majke i svog anđela čuvara. Izmolit ćemo Zdravo Mariju, presvetoj djevici. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Izmolit ćemo Slava Otcu Svetom Anđelu Čuvaru, slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Izmolit ćemo pokoj vječni za svete duše u čistilištu, posebno za one koje moraju ispaštati sve do kraja svijeta, za koje se također namjenjuju ove moćne molitve i mogući oprosti. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, i svjetlost vječna svjetila njima, počivali u miru Božjem. Amen. Isuse, već stižeš u dvoranu posljednje večere, zajedno sa svojim ljubljenim učenicima i s njima počinješ večerati. Kakva li blagost i milina izlaze iz cijele Tvoje osobe, dok se saginjaš da posljednji put uzmeš tjelesnu hranu. U Tebi je sve ljubav. I u ovome činu Ti ne samo nadoknađuješ za grijehe proždrljivosti, nego i moliš za posvećenje hrane. I kako se ona pretvara u snagu, tako Ti nas posvećuješ i u našim redovitim i najobičnijim činima. Isuse, živote moj, čini mi se kao da Tvoj blagi i prodorni pogled proniče apostole, a Tvoje srce u ovome činu uzimanja hrane ostaje probodeno, dok gleda svoje drage apostole kako su slabi i još uvijek tromi, posebno podmukli Juda, koji je već zakoračio na prag pakla. A Ti, duboko u srcu ožalošćen, govoriš: kakva korist od moje krvi? Evo jedne duše koja je od mene toliko primila, sada je izgubljena. I gledaš ga svojim blistavim očima, kao da mu želiš dati do znanja koliko je golemo zlo učinio. Ali Ti zbog svoje prevelike ljubavi podnosiš tu bol, a da ga ni ne razotkrivaš, čak ni pred svojim ljubljenim učenicima. I dok trpiš zbog Jude, tvoje bi se srce željelo ispuniti radošću. Zato sa svoje lijeve strane tražiš svog ljubljenog učenika Ivana. I ne mogavši više zadržati ljubav, privlačiš ga ljubazno k sebi i dopuštaš mu da nasloni glavu na tvoje srce i da tako unaprijed kuša slast raja. I u tome svečanom trenutku u toj su dvojici učenika predstavljena dva mnoštva. Osuđeni i izabrani. Osuđeni u Judi, koji već osjeća pakao u srcu, a izabrani u Ivanu, koji se u tebi odmara i uživa. Slatko moje dobro, i ja prilazim k tebi i zajedno s tvojim ljubljenim učenikom želim položiti svoju umornu glavu na tvoje milostivo srce i moliti te da mi dadeš osjetiti i na ovoj zemlji radosti neba, tako da ova zemlja zbog božanskih i preslatkih zanosa ljubavi više za mene ne bude zemlja nego nebo.
ali u tim božanskim i slatkim radostima osjećam i mnoge prebolne otkucaje tvoga srca zbog izgubljenih duša. Isuse, molim te, daj da se više nijedna duša ne izgubi. Daj da se otkucaji tvoga srca stope s otkucajima njihova srca, pa da i te duše osjete otkucaje blaženstva nebeskoga života, kao što ih je osjetio tvoj ljubljeni učenik Ivan, pa da se privučene tvojom divnom i slatkom ljubavi sve predaju tebi. Isuse, dok ostajem u tvome srcu, molim te daj i meni hranu, kao što si je dao apostolima, hranu tvoje božanske volje, hranu ljubavi, hranu Božje riječi. Isuse moj, nemoj mi nikada uskratiti hranu koju mi toliko želiš dati kako bi u meni oblikovao svoj život. Slatko moje dobro, dok sam uza te, vidim da hrana koju ti uzimaš zajedno sa svojim dragim apostolima nije drugo doli jaganjac. To je simboličko janje. I kao što u tome janjetu ne ostaje životne snage zbog jake vatre, tako se i ti, mistično janje Božje, moraš snagom ljubavi cijeli istrošiti za stvorenja. Nijednu kap krvi nećeš sačuvati za sebe, svu ćeš je proliti iz ljubavi prema nama. Isuse, ti ništa ne činiš što se živo ne odnosi na tvoju pregorku muku, koju stalno nosiš u mislima, u srcu, u svemu. I to me uči, ako i ja budem stalno imala u pameti i u srcu sjećanja na tvoju muku, ti mi nikada nećeš uskratiti hranu svoje ljubavi. Neizmjerno sam ti zahvalan na tome. Isuse moj, u svakome činu ti misliš na mene i želiš mi dati neku posebnu milost. Zato te molim da mi tvoja muka bude uvijek u pameti i u srcu, u pogledima, djelima i koracima, tako da kamo god se okrenem, u sebi i izvan sebe uvijek nađem tebe. I utijeli mi milost da nikada ne zaboravim ono što si pretrpio za mene. Tvoja muka neka bude magnet koji će privlačiti cijelo moje biće k tebi, da se više nikada ne udaljim od tebe. Razmišljanja i odluke. Prije nego li uzmemo hranu, sjedinimo svoje nakane s nakanama našeg ljubljenog i blagog Isusa, zamišljajući da su u našim ustima Isusova usta i da jezik i obraze pomičemo zajedno s Isusovima. Ako tako budemo činili, ne samo da ćemo u sebe privući Isusov život, nego ćemo se i ujediniti s njime u prikazivanju Otcu hvale, slave, zahvale, potpune zadovoljštine koju mu duguju stvorenja, a koju je Isus davao u činu uzimanja hrane. Zamislimo i to da smo za stolom blizu Isusa Krista i da možemo s njime razmjenjivati poglede, zamoliti ga da podijeli s nama koji zalogaj ili da nam dopusti poljubiti skut njegova plašta, zagledati se u njegove nebeske oči ili promatrati kako se miču njegove usne i da možemo pomno promatrati kako se njegovo blago lice prekriva sjenama tuge dok predosjeća veliku ljudsku nezahvalnost. Kao što je ljubljeni Isus za vrijeme večere govorio o svojoj muci, tako i mi, kada uzimamo hranu, pokušajmo razmišljati kako smo razmatrali njegovu muku. Anđeli čekaju da s naših usana poberu molitve, zadovoljštine i da ih odnesu Ocu kako bi, barem donekle, ublažile njegov pravedni gnjev zbog tolikih uvreda koje mu nanose stvorenja. Dok molimo, možemo li reći da su anđeli zadovoljni zato što smo molili sabrano i s poštovanjem, tako da mogu s radošću odnijeti u nebo naše molitve, kao što su nosili Isusove molitve? Ili su možda ožalošćeni zbog naših molitava? Dok je ožalošćeni Isus uzimao hranu, ostao je proboden gledajući Judinu propast. A u Judi je gledao sve duše koje će se izgubiti. Bol zbog izgubljenih duša najveća je od svih Isusovih boli. I kako tu bol više nije mogao držati u sebi, privukao je k sebi Ivana da tako nađe olakšanje. Tako i mi, budimo uvijek blizu Isusa, kao Ivan, da ga možemo tješiti u njegovim bolima, davati olakšanje i odmor njegovu srcu. Neka njegove patnje postanu naše patnje, poistovjetimo se s njime, pa ćemo tako osjetiti otkucaje božanskog srca probodena zbog gubitka tolikih duša. Mi ćemo mu darovati otkucaje ljubavi svoga srca, kako bismo zaliječili njegove rane i na mjesto gdje je razderano njegovo srce stavit ćemo duše koje idu putem propasti kako bi se obratile i spasile. Svaki otkucaj Isusova srca jedan ljubim te,
koji ne prestaje odjekivati u otkucajima svih stvorenja i koji ih želi sve skupiti u svome srcu i za uzvrat primiti otkucaj njihova srca. Ali mnogi ljubljenome Isusu ne uzvraćaju ljubav, pa njegovo srce zbog toga ostaje ožalošćeno i tjeskobno. Zato molimo da Isus svaki otkucaj našeg srca označi svojim ljubim te, pa će tako naše srce živjeti životom Isusova srca, koje će odjekivati u srcima stvorenja, pa će ta srca reći: ljubim te, Isuse. Što više, tako ćemo se sjediniti s njime da će nam dobri Isus dati da osjetimo onaj ljubim te koji ispunjava nebo i zemlju, koji struji u svetima, koji se spušta u čistilište. Isusovo ljubim te dira sva srca stvorenja, pa i sami elementi osjećaju nov život i nove učenike. Dok Isus diše, osjeća da ga nešto guši zbog gubitka duša. Zato ćemo mu mi dati svoj dah ljubavi, da mu bude olakšanje, i dok budemo uzimali njegov dah, dodirnut ćemo duše koje odlaze iz njegovih ruku kako bismo im dali život božanskoga disanja. Tako te duše neće pobjeći, nego će se vratiti i privinuti uz njega. Kada se nađemo u muci i osjećamo da teško dišemo, mislimo tada na Isusa, koji u svome dahu uzdržava dah svih stvorenja i on je zbog gubitka duša osjećao gušenje. I mi ćemo tada svoje bolno i patničko disanje staviti u Isusovo disanje, kako bismo mu dali olakšanje. I sa svojom patnjom brzo ćemo poći ususret grešniku, kako bismo ga nagnali da se zatvori u Isusovo srce. Ljubljeno moje dobro, neka moj dah bude neprekinut poziv svakome dahu stvorenja i neka ga natjera da se zatvori u tvoj dah. Prva riječ koju je ljubljeni Isus izgovorio na križu bila je riječ oproštenja, kako bi pred Ocem zagovarao sve duše i molio za njih i okrenuo pravdu u milosrđe. I mi ćemo mu prikazati svoje čine i tako moliti oproštenje za grešnike, da nijedna duša više ne ode u pakao. Sjedinit ćemo se s Isusom da budemo straže srcima stvorenja, da ga više nijedno srce ne uvrijedi. Omogućit ćemo da dade oduška svoje ljubavi tako što ćemo prihvaćati drage volje sve ono što odredi za nas: hladnoću, tvrdoću, tamu, napasti, potištenost, rastresenost, uvrede, bolesti i sve drugo. Da mu tako dademo olakšanje zbog onoga što prima od stvorenja. Isus ne dolazi s dušama podijeliti samo ljubav. Mnogo puta, kada osjeća hladnoću stvorenja, dolazi duši i daje joj da osjeti hladnoću kako bi na taj način pronašao olakšanje. I ako duša prihvati, Isus se osjeća utješen zbog sve hladnoće koje mu nanose stvorenja. I ta hladnoća koju duša prima bit će kao straža srcima drugih, da i ta srca uzljube Isusa. Ponekad, kada Isus u srcu osjeća tvrdoću srdaca i kada više ne može zadržati, želi je podijeliti pa dolazi k nama. Svojim srcem dodiruje naše srce i daje nam dio svoje muke. I mi, prihvaćajući njegovu muku kao svoju, stavljamo je grešnicima oko srca kako bismo otopili njihovu tvrdoću i tako ih doveli Isusu. Ljubljeno moje dobro, ti toliko trpiš zbog gubitaka duša. Zato ja, iz samilosti prema tebi, stavljam cijelo svoje biće tebi na raspolaganje. Uzimam na sebe tvoje patnje i patnje grešnika kako bih ti dala olakšanje, a grešnike privukla k tebi. Moj Isuse, daj da se cijelo moje biće rastopi u ljubavi, kako bih ti mogla trajno davati olakšanje i ublažavati tvoje gorčine. Prikazanje i zahvala. Premili moj Isuse, ti si me pozvao da u ovome satu tvoje muke budem s tobom i ja sam se odazvala. Učinilo mi se da te čujem kako tjeskobno i žalosno moliš i prikazuješ zadovoljštinu i kako ganuta i dirljiva glasa moliš i vapiš za spasenjem duša. Nastojala sam te slijediti u svemu i sada, budući da te moram ostaviti zbog svojih uobičajenih obveza, osjećam dužnost reći ti hvala i budi blagoslovljen. Da, Isuse, 1000 puta ponavljam hvala ti i blagoslivljam te za sve što si učinio i pretrpio za mene i za sve nas. Hvala ti i blagoslivljam te za svaku kap krvi
i svaku suzu koju si prolio, za svaki uzdah, za svaki otkucaj srca, za svaki korak, za svaku riječ i pogled, gorčinu i uvredu koju si podnio, na sve što si učinio, na svaki tvoj čin, moj Isuse, želim staviti jedan moj hvala ti i jedan blagoslivljam te. Isuse, daj da iz cijelog mog bića neprekidno izvire rijeka hvale i blagoslova, kako bih na sebe i na sve privukla rijeku tvojih blagoslova i zahvala. Molim te, Isuse, privini me svome srcu i svojim presvetim rukama na svaku poru moga bića stavi svoje blagoslivljam te i daj da iz mene ne izlazi drugo doli trajni hvalospjev ljubavi prema tebi. Zato želim ostati u tebi i slijediti te u svemu što budeš činio. Što više, ti ćeš sam sve činiti u meni. Sada ostavljam svoje misli u tebi da te brane od tvojih neprijatelja. Darujem ti svoj dah da ti bude pratnja i društvo. Darujem ti otkucaje svoga srca da ti kažem ljubim te i tako ti nadoknadim svu ljubav koju ti ne daju druga stvorenja. Prikazujem ti kapi moje krvi kao zadovoljštinu i da ti povratim slavu i čast koju ti uskraćuju tvoji neprijatelji svojim uvredama, pljuvačkama i pljuskama. Prikazujem i cijelo svoje biće da ti bude zaštita. Slatka moja ljubavi, iako se moram vratiti svojim dužnostima, ostajem u tvome srcu. Samo se bojim da iz njega ne iziđem, ali ti ćeš me čuvati u sebi, zar ne? Naši će se otkucaji sjediniti i stopiti u jedno, pa ćeš mi tako dati život, ljubav, usko i neraskidivo jedinstvo sa sobom. Moj Isuse, ako opaziš da se udaljujem od tebe, neka se otkucaji tvoga srca ubrzaju u mome srcu. Tvoje ruke neka me jače privinu tvome srcu. Tvoje oči neka me pogledaju i prostrijele kao munja, tako da se, čim te osjetim, predam sjedinjenju s tobom. Isuse moj, daj mi poljubac božanske ljubavi, zagrli me i blagoslovi, a ja cjelivam tvoje preslatko srce i ostajem u tebi. Blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sišao na nas i ostao vazda. Amen.